Večerašnja propovjed se zove Isusovo proslavljenje i jedan duh. Braći i sestre, vjerujem da ovo o čemu ćemo večeras pričat bit će zanimljivo Bogu na slavu, a i vama na blagoslov. Također, dosta od ovih stvari koje ćemo večeras spominjati, znam da ste i ranije možda čuli i upućeni u te stvari, neki manje, neki više, možda neki i nisu toliko upućeni, ali sve ono što ćemo da govorimo, govorit ćemo iz jednog drugog ugla u odnosu na možda ono što smo do sada govorili, a to je to Isusovo proslavljenje. Kako veze ima to Isusovo proslavljenje i šta je to sa ovim jedan duh? Naravno, sve su ovo biblijske fraze i riječi. Za početak, braći i sestre, pročitat ću jedan tekst u Jovanu 16.7. Govorim vam istinu, kaže Isus, za vaše je dobro što ja odlazim, jer ako ne odem, utješitelj neće doći k vama, ali ako odem, poslaću ga k vama. Znači, rekao sam da smo ove stvari čitali, znamo ih, neko više, neko manje, ali probat ćemo večeras iz jednog drugog ugla da ih sve obrati. Znači, iz ove izjave Isusove vrlo je jasno. Znači, uslov za dolazak utješitelja na osnovu ove Isusove izjave jeste da on ode. Ne samo to, jer on kaže, ako ne ode, utješitelj neće doći. Zapazimo, znači, ovo, znači, uslov za dolazak utješitelja je da Isus ode, šta god to značilo. A ovaj utješitelj iz istog evanđelja po Jovanu, ovaj piše da je, a utješitelj, sveti duh koga će otac poslati u moje ime, poučit će vas svemu i podsjetit će vas na sve što sam vam govorio, Jovan 14.26. Znači, Isus je rekao, braće, da utješitelj neće doći ako Isus ne ode. Isus mora da ode da bi utješitelj bio poslan. A sad vidimo da je taj utješitelj sveti duh. Još jedna stvar iz Evanđelja po Jovanu, a povezana sa ovim. Nalazi se u 7. glavi, 38. i 39. stihu. Isus kaže, ko bude vjerovao u mene, kao što je rečeno u pismu, iz njegovog tijela poteći će rijeke žive vode. A rekao je to za duh koji je trebao da prime oni koji vjeruju u njega. Tada, naime, duh još nije bio dat, jer Isus još nije bio proslavljen. Ajde sad da zaokružimo ovo u najkraćem što smo rekli. Znači, utješitelj, sveti duh, ne može biti poslat vjernima dok Isus ne bude proslavljen. Znači, sveti duh je djelovao i postojao i ranije, braći i sestri. Znači, i u Isusu je djelovao i postojao, i u starozavjetnim vjernicima, i u apostolima također dok su hodali sa Isusom. Ali ovaj utješitelj, sveti duh, nije postojao prije Isusovog proslavljenja. To smo sad čitali. E sad, moje pitanje koje postavljam ovdje, na koje ćemo odgovoriti kroz ovu propovjed, jeste šta znači Isusovo proslavljenje, koje je uslov da utješitelj sveti duh bude poslat vjernima? I koji ili šta je ovaj utješitelj sveti duh koji nije postojao pre Isusovog proslavljenja? Znači, ovo je suština ove večerašnje propovjedi. I naravno, u istom tom evanđelju po Jovanu gdje Isus govorio o utješitelju, da je to sveti duh, da on ne može biti poslat dok Isus ne ode. U istom tom evanđelju, braći i sestre, ovaj Isus naravno govori o tom proslavljenju koje je uslov da duh bude dat. U Jovan 17.1-3 Isus kaže, oče, došao je čas, proslavi svog sina, da tvoj sin proslavi tebe i da vlašću koju si mu dao nad svim ljudima, da vječni život svima koje si mu dao. A ovo je život vječni, da poznaju tebe, jedinog istinitog Boga, Isusa Hrista, koga si poslao. Znači, sad idemo na neki način, uvodimo u ovu suštinu večerašnje propovjede, to je Isusovo proslavljenje i taj jedan duh. A uvodimo na način što pokazujemo da utješitelj, sveti duh, ne može biti dat dok Isus ne ode. Također vidjeli smo da duh ne može biti dat dok Isus ne bude proslavljen. Znači, Isusov odlazak znači Isusovo proslavljenje. I onda Isus na kraj kaže, ocu, proslavi me sad, oce, da dam vječni život svima koje si mi ti dao. A taj vječni život, braći i sestre, je to glavno obećanje. Evo, ovo smo i čitali i upoznati smo sa mnogim od ovih tekstova. Na prvu Titu 1.2 piše, u nadi života vječnog što ga je nelažni Bog obećao prije merljivih vremena. A ovo je obećanje koje nam je on dao, vječni život, to je 1. Jovana 2.25. A što je interesantno, da je taj vječni život u Isusu. Druga Timoteja
1:1. Pavle, Božjom voljom, apostol Hrista Isusa po obećanju života u Hristu Isusu. Onda znamo, braći i sestra, u ovome je to svjedočanstvo. Bog nam je dao vječni život i taj život je u njegovom sinu. Ko ima sina, ima život. A ko nema sina Božjeg, nema život. Znači, utješitelj ne može biti dat dok Isus ne ode. Vidjeli smo, braći i sestre, da je taj utješitelj Sveti Duh. Također čitali smo da Duh još nije dat jer Isus nije proslavljen. A sad vidimo, braći i sestre, da je to proslavljenje koje Isus tražio, u stvari davanje vječnog života vjernima. Znači, ovo je sve važno da bismo večeras još bolje razumili ovu temu Isusovog proslavljenja i to šta je to taj jedan duh i kakva je ta veza između Isusovog proslavljenja i tog jednog duha. Također, u Jovan 6. glava, Isus je na simboličan jezik govorio o sebi. To možete čitati od Jovan 6.27 pa do 6.63. Znači, tu ima dosta nekih tekstova gdje on govori o sebi, neću sad čitati detaljno, da je on taj Božji hljeb koji dolazi s neba, da je taj hljeb u stvari vječni život, da je on vječni život, da je on hljeb života. Znači, to sve Isusove riječi. Naravno, duhovne i simbolične. Onda je rekao da ko se hrani njegovim tijelom i pije njegovu krv, ima vječni život i on će ga vaskrsnuti u posljednji dan i tako dalje i tako dalje. I naravno, na kraju svega, braći i sestre, Isus kaže, duh je taj koji daje život. Tijelo ne koristi ništa. Riječi koje sam vam govorio, duh su i život su. Znači, ovaj vječni život je u ovom duhu. A zašto je ovo sve važno? Zato smo do sad čitali da taj duh ili taj utješitelj ne može doći dok Isus ne ode. A onda vidjeli smo također da taj duh i ne može biti dat dok Isus ne bude proslaven. Znači, uslov za dobijanje tog duha, tog utješitelja, je da Isus ode, odnosno da bude proslavljen. A taj duh ili u tom duhu, braći i sestre, je vječni život. Ovo je, znači, suština ovoga što pričam, ali naravno idemo ka kulminaciji. Tekst koji smo prije čitali u Jovan 7. glava 38-39, pazite šta piše o tom duhu koji nije bio dat, jer Isus nije bio proslavljen. Ko bude vjerovao u mene, kao što je rečeno u pismu, iz njegovog tijela poteći će, na ovo želim da obratimo pažnju, poteći će rijeke žive vode. Znači, sad se ponavlja ova priča o vječnom životu, o duhu koji daje život. Znači, sad Isus kaže rijeke žive vode. A na što je on mislio? A rekao je to za duh koji je trebalo da prime oni koji vjeruju u njega. Tada, naime, duh još nije bio dat, jer Isus još nije bio proslavljen. Znači, ovaj vječni život, ove rijeke žive vode, u stvari taj duh, braći i sestre, i taj utješitelj koji ne može biti dat dok Isus ne ode i dok se ne proslavi. A to je tema večeras. Evo još jedan tekst u Jovan 4. glava 13-14. Kad Isus priča sa onom Samarijankom, on joj kaže: svako ko pije od ove vode opet će ožednjiti, a ko bude pio od vode koju ću mu ja dati, nikada neće ožednjiti, nego će voda koju ću mu ja dati postati u njemu izvor vode koji teče u vječni život. Znači, ova voda ili izvor vode koji teče u vječni život, zatim ova rijeka žive vode, to je taj duh, braći i sestre, to je taj utješitelj, ali koji ne može biti dat, piše, dok Isus ne ode. A na drugom mjestu piše ne može biti dat dok Isus ne bude proslavljen. A tema je večeras, naravno, to Isusovo proslavljenje i taj duh, ili jedan duh, kako Biblija kaže. E sad, braći i sestre, znači, ovaj duh Isusa Hrista je u stvari taj vječni život. I naravno, u drugim tekstovima to možete da potvrdite. U 1. Korinćanima 15.45, znate, već to tako i napisano, prvi čovjek Adam postoje živa duša, posljednji Adam duh koji daje vječni život. Znači, kad sve ove tekstove što smo do sad čitali, a ima i mnogih drugih, posložite, vidite u stvari da je taj vječni život u duhu Isusa Hrista. A taj duh Isusa Hrista ne može biti dat dok Isus ne ode na nebo, a taj njegov odlazak na nebo je poistovjećen sa proslavljenjem. Znači, zato sve ovo čitamo i sklapamo kockice. Također, u Filipljanima 1.19 piše: znam da će to dovesti do mog spasenja posredstvom vaših molitvi i uz pomoć duha Isusa Hrista. Znači, vidjeli smo da je posljednji Adam ili Isus duh koji daje život, taj vječni život. Onda vidimo da je spasenje u duhu Isusa Hrista. Na koji način? Kako u duhu Isusa Hrista? 1. Korinćanima 6.17. A ko se združi s Gospodom, jedan je duh. Znači, mi treba se združimo s Isusom da bi postali jedan duh s njegovim duhom, da bi naravno primili njega i taj vječni život, da bi primili taj duh. U drugom
Timoteju 4.22 piše neka Gospod Isus Hrist bude s tvojim duhom. Znači Isus treba da bude s našim duhom. A vidjeli smo da je vječni život u njegovom duhu. Vidjeli smo da je spasenje u duhu Isusa Hrista. Znači duh Isusa Hrista ili duh drugog Adama treba da bude s našim duhom. Iz pisma znamo, braći i sestre, čovjeka čine duh i tijelo, ali duh je naš personalitet. Duh je naš život, naše srce, naš um. Sve ono što mi jesmo, naša ličnost. Znači, duh je taj, braći i sestre, kad čovjek umire, koji se odvaja od tijela i odlazi Bogu. I duh je taj koji se vraća u tijelo kad čovjek vaskrsava. Znači, duh je ono što mi jesmo. I da bi mi primili Isusa Hrista u život, da bi primili taj vječni život, mi moramo da primimo duh Isusov u naš duh. To znači da Isusova ličnost ili Isusov život, Isusov um, Isusovo srce, sve ono što Isus jeste, treba da se sjedini sa nama. Dva duha da se sjedine. Isusov sa našim. To je moguće, braći i sestre, u toj duhovnoj realnosti. To je tako Bog obećao. Da se dvije osobe druže i postanu jedno. Znači, taj duh ne može biti dat. Taj duh u kome je vječni život, u kome je spasenje, ne može biti dat dok Isus ne ode. Također, braći i sestre, Isusov odlazak je poistovjećen sa proslavljenjem. Znači, taj duh Isusov u kome je spasenje i vječni život ne može biti dat dok Isus ne bude proslavljen. A taj duh, ne samo što je u njemu vječni život, to je Isus Hrist lično, braći i sestre, u kome je vječni život i baš on lično je taj utješitelj. Čitali smo te tekstove. Znate, u Jovan 14. glava, to je poznati tekst, puno puta smo to čitali. I ja ću zamoliti Oca, Isus kaže, on će vam dati drugog utješitelja, bude s vama duha istine. Znači, ovaj utješitelj je duh, taj duh, koga svijet ne može primiti jer ga ne vidi i ne pozna. I sad Isus identifikuje ovog duha, utješitelja, a vi ga poznajete, jer boravi sa vama i bit će u vama. Isus ovdje govori o sebi. On kaže, neću vas ostaviti neutješene, doći ću k vama. Znači, definitivno Isus govori o sebi kao o tom duhu utješitelju. Još malo i, više, i svijet me više neće vidjeti, ali vi ćete me vidjeti. Znači, on je definitivno taj duh, taj utješitelj. Jer ja živim, a i vi ćete živjeti. U taj dan, znači, ćete spoznati sam ja u Ocu svom i vi u meni, ja u vama. Ko ima moje uputstva i drži ih, taj me voli. Ko voli mene, njega će voljeti moj otac i ja ću ga voljeti i objavit ću mu sve. Znači Isus cijelo vrijeme govori o duhu utješitelju, ali o sebi. Na to mu je Juda, ali ne Iskariotski, rekao, Gospode, kako to da namjeravaš da se objaviš nama, a ne svijetu? Kako, braći i sestre, to namjerava Isus da se objavi vjernima, a ne svijetu? Upravo preko ovog duha utješitelja. Znači, taj utješitelj, sveti duh, ne može biti dat dok Isus ne ode. A u tom duhu, u tješitelju, je vječni život, svi blagoslovi, spasenje, ono što nama treba. A taj Isusov odlazak vidjeli smo da je poistovjećen sa njegovim proslavljenjem, braći i sestri. I upravo ovo što ovdje Isus kaže, doći ću ja k vama, vidjet ćete me, objavit ću vam se. Ali ga Juda ovaj, ali ne Iskariotski, pita, ali kako to namjeraš da se objaviš nama? Drugim riječima, braći i sestri, kako to da mi primimo duha istine ovog utješitelja Isusa ili vječni život? Kako? E to je povezano sa Isusovim proslavljenjem. Isusovo proslavljenje je uslov da se primi ovaj utješitelj, duh istine i ovaj vječni život. I braći i sestre, ovo nikad nije postojalo prije Isusa Hrista. Ovo je ono novo što Isus donio. Ovaj duh istine, utješitelj ili vječni život. Da sumiramo ovo do sada. Znači, Isus je vječni život ili vječni život je u Isusu. Da odmah kažem, kad se kaže vječni život, ljudi misle da je to vremensko trajanje, život koji traje zauvijek. To jeste tačno, ali nije primarno. To je sekundarno da je to život koji traje, koji će trajati vječno. Zašto? Zato što ljudi koji primije vječni život, oni će umrijeti pa će jednog dana vaskrsnuti. Znači, prekinut će im se život privremen. A imaju vječni život kad prime Isusa. Pa šta onda znači vječni život? Vječni život primarno znači kvalitet života. To je iskustvo života, iskustvo pobjedničkog života kada Isus u vama mijenja vašu grešnu prirodu i daje vam svoju prirodu. E to je vječno, braći i sestre, kvalitet života. To znači vječni život. Jer mi, možda Hrist neće brzo doći pa ćemo umrijeti. Ali imamo vječni život ako smo ga primili. A ćemo vaskrsnuti. Znači, taj vječni život primarno znači kvalitet života.
Ne vrijeme trajanja. I vrijeme trajanja, tačno, ali prevashodno kvalitet. Taj vječni život nema svako. Taj vječni život nije postojao prije Isusa, prije duha, prije utješitelja. Eto, to želim da obratite pažnju. Naravno, onog dana kad svi vjerni vaskrsnu i oni vjerni koji dočekaju Hrista, taj život vječni koji već imaju će biti nastavljen vremenski i zauvijek. Dakle, primarno vječni život je kvalitet života. Dakle, Isus, odnosno vječni život, se prima kroz Isusovog duha, to smo vidjeli znači iz ovih nekih tekstova, samo nekih, koji dolazi u nas, zato što je Isusov duh, Isus lično, njegova ličnost, njegov život, njegovo srce, njegov um, njegova priroda. Drugim riječima, duh drugog Adama u nama zamjenjuje duh prvog Adama. I to je, braći i sestre, vječni život. Dakle, ovo je sumiranje ovoga što smo do sada rekli. Znači, Isus lično, kroz duha u nama, je taj utješitelj u kome je vječni život. Međutim, opet postavljam pitanje, a šta onda znači Isusovo proslavljenje koje je uslov da utješitelj Sveti Duh bude poslat vjernim? Znači, evo, zaključili smo da je Isus taj vječni život, da je u njemu vječni život. Zaključili smo da se Isus ili vječni život koji Isus primaju Isusovim dolaskom u nas, njegovim duhom, zato što je Isusov duh ono što Isus jest, to je duh drugog Adama koji daje život. I taj duh drugog Adama ili život drugog Adama je kvalitet života, zato se naziva vječni život. Kvalitet života znači preokrenuo sve posljedice grijeha. To je život koji je savršen, pravedan, pobjednički, na slavu Bogu. I vidjeli smo da je to taj utješitelj, baš Isus, taj duh drugog Adama, taj vječni život koji je u Isusu. To je baš to utješitelj, braći i sestre. I taj utješitelj ne može doći dok Isus ne ode. Ne može doći dok Isus ne bude proslavljen. I sad vidimo da je ovo nešto što nikad u istoriji nije postojalo. Zato Isus rekao, moram da odem za vaše dobro da odem. Taj duh nije dat dok Isus nije proslavljen. Ali šta znači ovo Isusovo proslavljenje? To je večeras tema. Čitali smo ovaj tekst. Znači da Isus nakon svega traži Otcu da ga proslavi. Proslavi svog sina, da tvoj sin proslavi tebe. I kroz ovo proslavljenje, braći i sestre, koje sin traži od Otca, sin će dati vječni život. Znači ovo proslavljenje, rekli smo da je uslov da nam Isus da vječni život, da nam Isus da svoj duh i da taj utješitelj dođe u nas. Ali šta je ovo proslavljenje? To je tema za večeras. Braći i sestre, iz Biblije možete vidjeti da to proslavljenje znači uzvisivanje, uzdizanje, davanje autoriteta ili časti. A sad ćemo to da vidimo malo biblijski. Djela apostolska, druga glava, 32, 33 i 36. Znači, tog Isusa, Bog je vaskrsnuo, čemu smo svi mi svjedoci. Dakle, pošto ga je Bog Otac uzvisio i dao mu da sjedi njemu s desna i dao mu obećani Sveti Duh, izlio na nas taj duh, kao što vidite i čujete. Zato neka sav Izraelov dom pouzdano zna da ga je Bog učinio i Gospodom i Hristom, tog Isusa koga ste vi razapeli. Znači sad odgovaramo na pitanje šta je to Isusovo proslavljenje. Jer vidjeli smo, to proslavljenje je uslov da Isus dođe u nas. To je uslov da utješitelj duh Isusa Hrista dođe u nas, a to je u stvari vječni život, spasenje. A bez proslavljenja Isusa Hrista ovo nije moguće. A sad vidimo, braći i sestre, da se to desilo na pedesetnici. Šta god to proslavljenje bilo, ali vidimo o čemu se radi. Šta se desilo? Šta je to u stvari bilo proslavljenje? Piše da ga je Bog Otac uzvisio, zatim dao mu da sjedi njemu s desna i dao mu obećani Sveti Duh. Kad se sve to desilo, onda kaže da je izlio sad na nas taj duh. Vidite li, braći i sestre, kuda vodi ovo što znači Isusovo proslavljenje? Znači, prvo je Bog morao da ga uzvisi, da ga stavi njemu s desna, da mu da Svetog Duha i da tek onda izlije na nas taj duh, da mi primimo taj duh, tog utješitelja, taj vječni život i da Hrist dođe da živi u nas. Ali istovremeno to znači da ga je Bog, piše, učinio i Gospodom i Hristom. Što znači učinio ga i Gospodom i Hristom? Gospod znači gospodar, Hrist znači pomazanik, pomazan u Božje ime da uradi nešto, u ovom slučaju da nas spasi. Evo to se desilo, braći i sestre, na pedesetnici prilikom Isusovog proslavljenja. Bog je uzvisio svog sina.
Dao mu da sedi njemu s desna, znači dao mu vlast jednaku kao i otac. Dao mu je obećanog svetog duha, drugim ričima, dao mu je silu da može da izlije na nas taj vječni život i taj duh. Istovremeno ga je učinio i gospodom i Hristom, gospodarom, pomazanikom, spasiteljem. Braći sestre, sve se to desilo prilikom Isusovog proslavljenja. Titu 3. glava 4-7. Ali kad je naš spasitelj Bog pokazao svoju dobrotu i ljubav prema čovjeku, spasao nas je ne zbog pravednih dijela koja smo mi učinili, nego po svom milosrđu, kupanjem preporođenja i obnovom svetog duha. Taj duh se obilno izlio na nas kroz Isusa Hrista, našeg spasitelja, da bismo opravdani njegovom blagodaću postali nasljednici prema nadi vječnog života. Vidite li sad da na ovaj način smo primili vječni život? Ali cijelo vrijeme smo govorili da je taj vječni život u duhu Isusa Hrista, da je u Hristu vječni život. Ali smo vidjeli da bi to dobili, da Isus mora biti proslavljen. A proslavljenje znači da Isus uzvišen, sjedi iz desna Otcu, da mu je Otac dao obećanog svetog duha, dao mu je silu da može da izlije na nas duh i učinio ga je i gospodom i Hristom. I sad vidimo, braći i sestre, da smo tako, kroz to izlivanje duha, kao što ovdje piše u Titu 3. glava, postali naslednici prema nadi vječnog života. I ispunilo se ono što Isus rekao, da duh još nije bio dak dok on nije bio proslavljen. I da on mora otići da bi utješitelj došao. Evo šta je moralo da se desi. Isus Hrist, Sin Boži, koji je bio čovjek kao mi, braći i sestri, i koji u samome sebi, kroz životno iskustvo koje je trajalo 33 godine, pobjedio sva iskušenja, suočio se sa svim iskušenjima sa kojima se čovjek suočava i nadvladao ih na slavu Bogu. Također, braći i sestri, na krstu Golgote prilikom svoje smrti obesnažili, usmrtio je grešnu prirodu, te grešne instinkte sa kojima smo rođeni. Također, braći i sestri, pobjedio je grob, vaskrsao je. I, braći i sestre, u njemu samome je vječni život ili kvalitet života koji treba da zamijeni život koji smo imali prije toga, a dobili ga od Adama. Znači, nama sad treba da bi bili spašeni Isusov život, Isusov kvalitet života, jer ga on iskusio za vrijeme 33 godine. A da bi nam Isus dao svoj život, on mora da nam da svoj duh. Zašto? Zato što je u duhu život. Zato su bili važni svi oni tekstovi koje smo čitali, piše, duh je taj koji daje život. Znači, u Isusovom duhu je vječni život. Znači, kvalitet života koji nama treba da se spasimo je u Isusovom duhu. Ali kako da ti Isus da svoj duh? Kako ja, braći i sestre, da dam vama svoj duh? Ja to ne mogu. To samo Bog može da učini svojom svemogućom silom nešto tako. I Bog je to učinio. Proslavio je Isusa. Uzdigao ga je, uzvisio ga je, stavio ga sebi s desna, dao mu svoj sveti duh u punini, znači dao mu je silu da Isus može sad da izlije duha na nas, da on dođe u nas kao utješitelj i da nam da ovaj vječni život i taj kvalitet života koji nam je potreban. Znači, to je Isusovo proslavljanje. Ovo, braći i sestre, nikad ranije nije postojalo. Ovaj proslavljeni život Isusa Hrista, ovaj vječni život nikad ranije nije postojalo i to smo mi dobili nakon što Isus proslavljen. U Djelima apostolskim 3. glava 12-13 piše. Kad je Petar to vidio, obratio se prisutnima. Naravno, kad su izliječili onoga, ovaj, nakon izlečenja. Ljudi, Izraelci, zašto se čudite ovome i zašto nas gledate tako kao da smo svojom silom ili pobožnošću učinili da ovaj hoda? Bog Avramov, Isakov, Jakovljev, Bog naših praočeva, proslavio je svog sina koga ste vi predali i otrgli ga se pred Pilatom kad je on već bio odlučio da ga oslobodi. Sad Petar u kontekstu izlečenja ovog čovjeka u Isusovo ime, on kaže, zašto se čudite, Bog je proslavio Isusa. Šta to znači? Sad oni mogu da liječe, braći i sestre, u Isusovo ime zato što je Bog proslavio Isusa. I drugim riječima, Isus ima svu silu da dođe, da živi u nas i da kroz nas može i da liječi ljude. To je bilo ovo proslavljenje o kojem večeras govorim. Recimo, u Djelima 5.37 piše, njega, Isusa, naravno, je Bog uzvisio sebi s desna kao vođu i spasitelja da da pokajanje Izraelu i oproštenje grijeha. Vidite šta znači ovo proslavljenje koje je bilo potrebno da bi mi bili spašeni, da bi Isus došao.
Znači da bude uzvišen, braći i sestre, dobije silu, da bude kao Bog, da bi nam mogao biti vođa i spasitelj i Gospod i Hrist, da bi nam mogao dati svoj duh, da bi mogao da dođe u nas kao utješitelj. Ovo proslavljenje je bilo ključno zato što Isus bio čovjek kao i mi, sam po sebi nije imao nikakvu silu. Njemu je potrebna bila Božja sila da bude kao i Bog, da može svojim duhom da dođe u naš duh i da nam da taj kvalitet života, taj vječni život. No dalje, u Efesima 1.19 do 23 piše. Ta veličina se vidi po djelovanju njegove silne moći, Pavle kaže za Boga, koju je na djelu pokazao na Hristu. Slušajte, kad ga je podigao iz mrtvih i postavio sebi s desna na nebesima. Znači, Bog je uzdigao Hrista, to je ovo proslavljanje. Daleko iznad svake vladavine i vlasti i sile i uprave i svakog imena koje je dato. Ne samo u ovom dobu, nego i onom koji treba da dođe. Slušajte sad zašto se to desilo. Zašto ga je podigao, stavio s desna i uzdigao iznad svake vlasti. I sve mu je pokorio pod noge i učinio ga glavom. Evo jedan od razloga, glava nad svim dobrom za dobro zajednice, koja je njegovo tijelo, punina onoga koji ispunjava sve u svemu. Znači, braći i sestre, jedan od razloga zašto je Isus proslavljen, uzdignut i dobio silu, jeste da bude glava svojoj zajednici, glava svom tijelu, a to smo mi, a to je punina onoga koji ispunjava sve u svemu, kao što ovdje piše. Vidite zašto je moralo ovo proslavljenje, šta je u stvari to Isusovo proslavljenje. Znači, uzalud, braći i sestre, je Isus proživio savršeni život, pobjedio grijeh, obeznažio grešnu prirodu i vaskrsno iz mrtvih, to je sve uzalud da on nije proslavljen. Jer proslavljenje je ključ za naše spasenje. Na koji način? Sve ono što je postigao kroz život, svu onu pobjedu, da kažem, onu slavnu pobjedu na krstu, braći i sestre, ono vaskrsenje slavno iz mrtvih, to nikakvu korist za nas ne bi imalo, za nas lično, da on nije proslavljen, da ga Bog nije postavio sebi s desna, da ga nije uzvisio, da mu nije dao silu Svetog Duha, da ga nije postavio za vođu, Gospoda, poglavara, glavom zajednice. To je bilo potrebno, reći da može Hrist da dođe lično da ti proslijedi to što on jeste. Nama je Adam proslijedio svoj grešni, sebični i smrtni život reprodukcijom, braći se. Mi smo svi Adamova djeca. Reprodukcijom smo dobili i njegov duh i njegovo tijelo. I zato smo grešni i smrtni. Isus, braći i sestre, nam ne daje svoj život, svoj duh reprodukcijom, nego tako što sjedini svoj duh sa našim. To je ista stvar. Mi smo dobili Adamov duh reprodukcijom, sad dobijamo Hristov duh tako što ga on sjedinjava s našim duhom. Ali da bi Isus sjedinio svoj duh ili svoj život u kome je pobjeda, u kome je vječni život, sjedinio sa našim duhom, on je morao imati silu. Znači, on nije mogao kao čovjek to da uradi, da meni, tebi, vama, milionima ljudi koji će ga prihvatiti. Nije mogao da daje vječni život. Jedini način je bio da ga Bog proslavi, da ga uzdigne s desna, da ga postavi za vladara, da mu da silu Duha Svetog kao što je Bog ima. I tada, kad Isus postane kao Bog, braći i sestre, u sili, u vlasti, u autoritetu, da sjedi s desna Bogu, tada Hrist može lično da svojim duhom dođe u moj duh i da mi vječni život o kojem smo do sada pričali i sve druge blagoslove. E to je to proslavljenje Isusovo. Ovaj događaj, Isusovo proslavljenje i davanje vječnog života, nikad ranije nije postojao. Pa u nastavku u Efesima piše, znači vidimo da ga je Bog podigao iz mrtvih, postavio sebi s desna, postavio ga da bude glava svom tijelu, svojoj zajednici. Zašto? Zašto je to Bog uradio? Evo dodatno, Efesima 4.10 do 16. Onaj koji je sišao, isti onaj koji je uzašao daleko iznad svih nebesa, da sve ispuni. Znači, brate, sestre, on je morao da uzađe na nebo, da mu Bog da silu. Zašto? Da bi on mogao sve da ispuni. Zašto? Između ostalog, zašto? Za sad smo čitali, da nam bude vođa, Gospod, da nam da vječni život. Evo dalje. I dao je neke da budu apostoli, neke da budu proroci, neke da budu propovjednici dobre vijesti, neke da budu pastiri i učitelji, kako bi usmjeravali svete, kako bi služili, kako bi izgrađivali Hristovo tijelo, dok ne dostignemo svi u jedinstvo vjere i poznanja Sina Božjega u čovjeka savršena u mjeru rasta punoće Hrista. Vidite zašto on mora da nas ispuni? Da bi došli, da budemo kao on jednog dana, braći i sestri.
On vodi zajednicu, on vodi ljude koji propovijedaju da bi svi dostigli mjeru rasta punoće Hristove. Zato on mora da dođe, zato je morao biti proslavljen, da bi mogao da dođe u nas i da nas ispuni. Možete pažljivo čitati ove tekstove da vidite da sve ovo može da se ispuni samo ako Isus može duhom da dođe da živi u nas. I braći i sestre, ovo proslavljenje, ovo što je Bog uradio sa Isusom, to je u Stari Zavet tipski predskazan. Sad ćemo da čitamo neke tekstove o tome. Na primjer, imate slučaj kad je Mojsije pomazao Arona da bude prvosveštenik. To je, braći i sestre, tip onoga što je Bog uradio Isu. Bog je pomazao Isusa da bude prvosveštenik, da dođe da živi u nas, da ne bude prvosveštenik između ostalih. Te šta pišu u Psalmu 133, 1 i 2? Gle kako je dobro i kako je divno kad braća žive zajedno u jedinstvu. To je kao dobro ulje kad se izlije na glavu i koje teče niz bradu, bradu Aronovu, koje teče na okovrat i haljina njegovih. Znači, Mojsije, sad ćemo čitati još neke tekste, je pomazao Arona. Znači, ulje, braća, i to ulje se iz glave Aronove počelo spustati na Aronove haljine i tijelo. Na isti način, braći i sestre, Bog Otac je pomazao Isusa, proslavio ga, dao mu je Svetog Duha u punini, proslavio je glavu, Otac je proslavio glavu, a to je Isus. I onda, braći i sestre, to ulje ili Sveti Duh je počelo niz glavu da se spušta kroz tijelo, to smo mi. To je ova slika Mojsija i Aronova. Ali bez proslavljenja, braći i sestre, to ulje nije moglo se spustiti na tijelo, taj duh nije mogao biti dat. Taj život pobjednički od prije 2000 godina nije nikako mogao biti dat da Isus nije uzvišen i proslavljen na nebu. Evo i Starog Zavjeta neki tekstovi. Treća Mojsijeva 8. glava 10 do 12. Mojsije je tada uzeo ulje za pomazanje i pomazao sveti šator i sve što je bilo u njemu i posvetio ih. Posle toga uljem 7 puta poškropio oltar i pomazao oltar i sad njegov pribor, veliku posudu za vodu i njeno postolje, da bi ih posvetio. Na kraju je malo ulja za pomazanje izlio Aronu na glavu i pomazao ga da bi ga posvetio. Sve ovo je samo tip ili simbolika veće realnosti, braći i sestre, kad je Bog kroz Isusa nas posvetio i pomazao svojim duhom kad smo mi postali hramovi Boži. Isti događaj, samo malo niže, u 9. glavi, 3. Mojsijeva 9.22-24, onda je Aron podigao ruke prema narodu i blagoslovio ga. Zatim je sišao, pošto je primio žrtvu za grijeh i žrtvu paljenicu i žrtve pomirnice. Na kraju su Mojsije i Aron ušli u šator od sastanka, kada su izašli, blagoslovili su narod. Tada se Gospodnja slava pojavila pred cijelim narodom, izašla je vatra od Gospoda i spalila žrtvu, paljenicu i salo na oltaru. Kad je narod to vidio, klicali su od radosti i pali su ničice. O, mnogi Jevreji ovo nisu razumjeli, u stvari u to vrijeme nisu ni trebali ovo da razumiju, ali mi sad razumijemo šta je ovo značilo. U ovom kontekstu, braći i sestre, Mojsije i Aron su tip Boga Oca i njegovog sina Isusa Hrista. Znači, Mojsije je pomazao Arona ulje, braći i sestre, ulje za Aronove glave se spustilo na tijelo. Na pedesetnici, braći i sestre, Bog je pomazao svog sina. Znači, proslavio ga, dao mu je Svetog Duha u punini, pomazao je glavu i braći i sestre, niz glavu je taj duh počeo se spušta kroz tijelo, a mi smo tijelo. Znači, Isus je glava, mi smo tijelo. Taj duh koji je Otac dao u punini Hrista, sad se kroz Hrista spušta na nas i šta nam donosi prevashodno? Šta je potrebno grešnom čovjeku? Ovaj vječni život, ovaj kvalitet života koji niko prije Hrista nije imao. Evo da vidite još neke tekstovi koji se ovo potvrđuju. U Jevrejima, 1. glava 5 do 9, šta se kaže o ocu i sinu, koji je, znači sad ovo je za Isusa, koji je sjajno slave i savršena slika njegove ličnosti i noseći sve riječi u sile svoje, učinim si sobom očišćenje grijeha naših. Znači, kad je završio, braći sestre, plan spasenja, a on je savršena očeva slika, piše, sjede s desne strane prestola veličanstva na visini. To je ovo proslavljenje, braći sestre. I postoje toliko veći od anđela koliko je ime koje je naslijedio uzvišenije od njihovog imena. Znači, nešto se desilo na tom proslavljenju. Jer kome od anđela ikada rekao ti si moj sin, ja te danas rodih. I još ja ću biti njegov otac, a on će biti moj sin. I opet, kad uvodi prvorođenog u svijet, kaže, neka mu se poklone svi anđeli Boži. Znači, ovdje se vidi da se radi o nekom Isusovom uzvisivanju. I Pavle pokušava svoje slušanice da kaže da je Isus veći od anđela, njegovo ime je veće, on je postavljen s desne strane prestola veličanstva, ali nije još kraj, pazite.
za anđele kaže, svoje anđele čini duhovima, a svoje sluge plamenim, plamenom ognjenim. A za sina, šta Bog kaže za sina? Tvoje presto Bože u vijek vijeka i žlezlo tvog kraljestva, žlezlo je pravednost. Znači ovdje, braći i sestre, Bog za svog sina kaže Bože. Ali zašto mu Bog kaže Bože svom sinu? Zato što ga je na pedesetnici, braću i sestre, proslavio, izjednačio ga je sa sobom, stavio ga je s desne strane prestola veličanstva i u ovom kontekstu, a radi se o proslavljenju sina, on mu kaže tvoje presto Bože u vijek vijeka i žezlo tvog kraljestva, žezlo je pravednosti. Zašto? Zato što je Isus proživio pravedan život i proslavio oca i dobio je uzvisivanje, dobio je proslavljenje. Evo piše, volio si pravednost i mrzio bezakonje, zato te je Bog, tvoj Bog, pomazao uljem radosti nad tvojim drugovima. Evo, braći sestre, šta ovaj tekst govori. Znači, Isus je uzvišen kad je završio plan spasenja, živio pravednički i pobjednički život, kreirao taj vječni život, taj kvalitet života koji nama treba. Bog je uzvisio, stavio ga s desne strane prestola veličanstva i rekao mu je, tvoje presto Bože u vijek vijeka, volio si pravednost, mrzio bezakonje i zato te je tvoj Bog pomazao uljem radosti. Ovo pomazanje, braći i sestri, koje je tipski prikazivano u stari zajet, između ostalo kad je Mojsije pomazao Arona, pokazuje da je Bog pomazao Isusa na isti način, na pedesetnici, kako ga je pomazao uljem, dajući mu svetog duha u punini, jer ulje je tip ili simbol svetog duha. Znači to ulje je Isus dobio, pomazan je tim uljem, dobio je svetog duha od oca, braći i sestri, u punini. I sad Isus tim svetim duhom može da dođe da nam da taj život pobjednički, taj kvalitet života o kojem pričamo, taj život drugog Adama. Naravno, neko ovdje možda kaže, zar ovo proslavljenje i ovo što je Isus stao sa desne strane ocu i sve ovo, zar to nije se desilo u vječnosti kad Isus rođen, jer ovdje se kaže ti si moj sin, ja te danas rodih i tako dalje i tako dalje. Međutim, ne, braći se, ovo su termini koji se odnose nakon Isusovog vaskrsenja. Evo, na primjer, jedan tekst koji to potvrđuje. Djela apostolska 13.32-34. I mi vam sada objavljujemo dobru vijest o obećanju datu našim praočima, da ga je Bog u potpunosti ispunio nama, njihovoj djeci. Znači, kako je Bog ispunio obećanje? Time što je podigao Isusa, kao što je napisano u drugom psalmu, ti si moj sin, danas te rodih. Evo sad ta terminologija. A da ga je vaskrsnuo iz mrtvih, tako da se više neće vratiti u raspadljivost, Bog je ukazao, rekavši, pokazat ću vam milost koju sam obećao Davidu. Znači, ova terminologija, ti si moj sin, danas te rodih, ne odnosi se na Isusovo rođenje u vječnosti, nego na Isusovo vaskrsenje, braći i sestri. I upravo u Jevrejima se na to odnosi. Znači, nakon što je Isus vaskrsnut, misli se na to Isusovo rođenje, jer Isus je još jednom rođen, tada ga je Bog pozvao ponovo u život, braći i sestre, nakon njegove smrti. I to je taj kontekst. I nakon tog rođenja ili nakon tog vaskrsenja, on ga je proslavio i pomazao ga je uljem radosti. Dao mu svetog duha u punini zato što Isus uspješno završio misiju spasenja, proslavio Boga u potpunosti. Naravno, umro je, vaskrsao je i Bog ga sad proslavio. Pomazao ga je uljem radosti, dao mu je svetog duha u punini, da Isus sad može tim svetim duhom da nam da svoj život, pobjednički život, život drugog Adama, da nam bude utješitelj. Ali to ništa ne bi moglo da bude, da Isus nije ispunio uspješno zemaljsku misiju spasenja i da na kraju nije proslavljen. Zato, braći i sestre, ovi događaji, Isusova zemaljska misija, pobjeda nad grihom i njegovo proslavljenje, to su događaji jedinstveni u istoriji, tu nije postojalo nikad. Znači, Isusovo proslavljenje i davanje duha, njegovog života, vječnog života, to nikad ranije nije postojalo. Zato je ovo proslavljenje vrlo važna stvar i zato posvećujemo propovijed ovoj temi. U Jevrejima 5. glava 4-5, evo da vidite kako se ovo sve lijepo uklapa. I niko sam sebi ne prisvaja tu čast, nego ga na to Bog poziva kao i Arona. Tako ni Hrist nije sam sebe proslavio postavši prvosveštenik, već ga je proslavio onaj koji mu je rekao ti si moj sin i ja te danas rodih. Vidite, ista terminologija. Znači, ovo je nakon Isusovog vaskrsenja, ti si moj sin i ja te danas rodih. I tada, nakon vaskrsenja, braći i sestre, Bog je pomazao, proslavio Hrista, ovdje piše kao Jaron, zašto? Da bude prvosveštenik svom narodu. Tada Isus, tek kad je dobio svetog duha u punini, tek kad je mogao da dođe da živi u nas, da nam da svoj duh, da nam bude Gospod, da nam bude Hrist, vođa,
spasitelj. Tek tada je mogao da nam bude prvosveštenik. Zašto, braće? Zato što je prošao iskustvo koje mi prolazimo i on može da nas utješi. To je prvosveštenik. Zato je u svemu morao da postane poput svoje braće, da bude milosrdan i vjeran kao prvosveštenik u Božoj službi, kako bi primio žrtvu pomirenja za grijehe naroda. Jer u onome u čemu je sam pretrpio budući iskušan, on može pomoći onima koji su iskušavani. Jevrejima 2. glava 17 do 18. Evo zašto je bilo potrebno Isusovo proslavljenje. Kroz to proslavljenje, braće, a to je da ga je Bog uzvisio i stavio ga s desne strane, dao mu je svu vlast, silu i autoritet koju samo Bog ima, izjednačio ga je sa sobom u vlasti, sili i autoritetu, tako što mu je dao Svetog Duha u punini. Znači, to nije samo izjava Božja, Isus je jednak kao ja. Jer može to Bog da kaže, ali ako mu ne da Svetog Duha da on zaista jeste kao Bog, to onda to su samo izjave. Međutim, Bog je izjavio da je izjednačio Isusa sa sobom i dao mu Svetog Duha da Isus može realno da demonstrira da je jednak Bogu. E, to je proslavljenje. I sad Isus kao takav može da dođe da živi u nas. Prevashodno da nam da vječni život, da nam da taj svoj duh, da nam da, braću i sestre, to spasenje koje obezbijedio. Da nam bude prvo sveštenik, da živi u nama, da posreduje za nas, da nam bude Gospod, da nam bude pomazanik Hrist, kako je, da nam bude vođa, spasitelj. Evo zašto je trebalo da bude proslavljen. Evo zašto duh nije mogao biti da dok Isus nije bio proslavljen. A to proslavljenje da Isus bude kao Bog u sili. A on postaje kao Bog u sili vlasti i autoritetu tako što dobija Svetog Duha Božijeg u punini kao i Bog. To je to proslavljenje. Tako ga je Bog uzdigao Isusa, dajući mu sebe, svoj duh, jednako kao što on ima. Sad je sin kao i otac u sili, prije svega da bi mogao da dođe da živi u nas. Znači, glava, a to je Isus, je pomazana uljem i to ulje se sliva niz tijelo, a to tijelo su vjerni koji prime Isusa. Znači, vidite kako se ovo uklapa. Znači, glava je pomazana uljem, kao Mojsije kad je pomazao Arona uljem. Ta glava Isus. I onda to ulje kojim je glava pomazana se sliva niz tijelo. Znači, to je neka simbolika ili fizički opis realnosti. Znači, Isus je pomazan ili proslavljen presvjetljen i onda duhom, naravno, i taj duh onda se sliva na nas. Evo, druga te, znači, glava ili Isus je proslavljena primajući Svetog Duha u punini i taj duh se preko glave ili Isusa sliva niz tijelo, a to smo mi, donoseći nam Isusa u svoj život sa svim blagoslovima, znači to je prije svega taj spasonosni vječni život, a samim tim nam donosi Oca koji je kroz duha jedno sa Isusom. Znači, Isus je ili glava je pomazan uljem, u simboličnom smislu to ulje se sliva iz njegovo tijelo, to smo mi. Drugim riječima, Isus je proslavljen primajući duha u punini. Glava ili Isus je proslavljen primajući duha u punini. I sad taj duh, braći i sestre, se od glave ili Isusa sliva niz tijelo, a mi smo tijelo. Biblija kaže smo mi njegovo tijelo. I tako nam donosi Isus svoj život, svoj vječni život. Donosi nam taj duh utješitelja. A istovremeno, donoseći nam sebe, utješitelja, on nam donosi i Oca. Zato što je Otac već u tom istom duhu jedno sa Isusom. U 1. Korinćanima 12. glava 12 i 13 piše. Jer kao što je tijelo jedno, i sad ovo je ovo upoređenje, braći i sestre, Hrist i mi, to je jedno tijelo. A ima mnogo udova i svi udovi tog tijela, iako ih je mnogo, čine jedno tijelo. Tako i Hrist. Znači, Hrist je to tijelo, braći se, on je glava, i ti, on je glava, mi smo udovi, ali svi smo jedno, jedno tijelo. Ali na koji način je Hrist glava, a mi tijelo? Na koji način smo vezani takvom vezom, kao moja glava i moje tijelo? To je ista osoba, ali kako je to moguće? Evo piše kako. Zaista jednim duhom svi smo kršteni u jedno tijelo. Bili Judejci ili Grci, bili robovi ili slobodni, svi smo jednim duhom napojeni. Evo, braći i sestre, kako je došlo do tog spoja da je Hrist glava, a mi tijelo, ili da budemo jedno. Kako? Jednim duhom. Piše, jednim duhom kršteni u jedno tijelo. Kako kršteni? Krštenje znači uronjavanje ili uvođenje u nešto. Znači, tim duhom, braće i sestre, svetim duhom koji je Isus dobio od Oca na proslavljenju, tim duhom smo mi i Hrist spojeni. On je postao glava,
a mi tim. Znači, tim jednim duhom, evo sad vidimo šta znači Isusovo proslavljenje, jedan duh, kako sam nazvao u propovijed. Znači, taj jedan duh, Boži sveti duh, braće, je dat Isusu u punini, pomazana je glava. I braće, iz glave se slivalo ulje prema tijelu. I sad ulje i na glavi i na tijelu. Na isti način, Bog je pomazao Isusa dajući mu svetog duha u punini. I sad Isus, braće, tim svetim duhom dolazi da živi u nas i čini nas jedno sa sobom i sa Otcem. I to je taj jedan duh, Boži sveti duh koji nas spaja sa Hristom da budemo jedno. On glava, mi tijelo. Sve to bilo moguće Isusovim proslavljenjem. Znači, Isus je proslavljen, dobio tog duha od Otca, u punini, bez ograničenja, i s tim duhom dolazi da živi u nas i čini od nas da budemo jedno i sa njim i sa Otcem. I zato, braći i sestre, ova propovjed nazvana Isusovo proslavljenje i jedan duh. Mnogo od ovih tekstova puno puta smo čitali, ali sam želio večeras da ih čitamo u kontekstu ove teme, Isusovo proslavljenje i jedan duh. Evo ponovo slično nešto u Efecima 2.18. Jer kroz njega, misli se na Isusa, i jedni i drugi imamo pristup Otcu u jednom duhu. Evo šta znači jedan duh. Taj sveti duh, braći i sestre, povezuje Otca sa Isusom, Isusa sa nama, a istovremeno nas i sa Isusom i sa Otcem. U Efesima 4. glava 1-6. Zato vas ja, zatvoreniku Gospodu, usrtno molim da živite životom dostojnim poziva kojim ste pozvani. Sa svom poniznošću i blagošću, s dugim trpljenjem, podnoseći jedni druge s ljubavom, istinski se trudeći da održite jedinstvo duha u miru koji vas povezuje. Jedno je tijelo i jedan duh, kao što ste pozvani u jednu nadu vašeg poziva. Jedan Gospod, jedna vjera, jedno krštenje, jedan Bog i Otac svih koji je nad svima i u svima vama. Evo šta znači Isusovo proslavljenje i jedan duh. Braći i sestre, da nije bilo Isusovog proslavljenja, od ovoga ništa ne bi bilo. Znači, Isusovo proslavljenje je bilo ključ da se ispuni Božja namjera, nakon što je Hrist naravno obavio zemaljsku misiju. Otac ga je proslavio, dao mu svetog duha u punini. I sad Isus sa tim svetim duhom u punini može da dođe da živi u nas i poveze nas sa sobom i sa Otcem. I to je taj sad jedan duh, Očev sveti duh, kroz Sina, na nas, sve nas povezuje. A to sve moguće od Isusovog proslavljenja. I to je, braći i sestre, suština ove propovedi. Isusovo proslavljenje i jedan duh. Isusovim proslavljenjem taj sveti duh je postao jedan duh Oca i Sina i zajednički duh kojim oni dolaze u nas i povezuju nas, naravno, sa sobom. I još jedna stvar, braći, ovim činom, dolaskom svetog duha u nas ili Isusa Hrista u očevoj sili, kad mi postajemo Hristovo tijelo, mi smo također ušli u Božje carstvo kojem je Hrist car. Znači, u Rimljanima 14. glava 17-18 to je opisano na sljedeći način. Jer Božje kraljevstvo nije jelo i piće, nego pravednost i mir i radost u svetom duhu. A slušajte sad, jer ko tako služi Hristu, služi Bogu, a i ljudi ga cijene. Znači, Božje kraljevstvo je, brat i sestra, ako imate svetog duha. Ali u tom svetom duhu se služi Hristu, a preko Hrista Bogu. Jer vidjeli smo, brat i sestre, da Bog i Hrist dolaze u nas tim svetim duhom. Kad Otac i Sin dođu u nas svetim duhom, tada smo mi, braći i sestre, u Božjem duhovnom carstvu. Zašto? Zato što Bog i Hrist žive u nas. A Hrist u Božje ime vlada nama. Hrist u Božje ime je naš Gospod, car i prvosveštenik. I to je Božje carstvo ovdje na zemlji. Naravno, jednog dana ćemo fizički živjeti u Božjem carstvu, ali sad smo u svetom duhu, u Božjem carstvu, od pedesetnice, od proslavljenja. I čuo sam ja glas na nebu kako govori, sada je nastalo spasenje i moć i kraljestvo našeg Boga i vlast njegovog Hrista, jer je zbačen tužitelj naše braće koji ih je dan i noć optuživao pred našim Bogom. Otkrivenje 12.10. Ovo se desilo na pedesetnici, braće, kad se Hrist vratio na nebo, kada ga je Bog proslavio, kada mu je dao svetog duha u punini. Sad Sin sa tim duhom u Božje ime može dođi u nas, da vlada nam, da nam bude car, Gospod, prvosveštenik, vođa, spasitelj, da budemo sudionici Božjeg carstva u kojem Hrist vlada u Božje ime. Sve to je moguće od Isusovog proslavljenja. I tada od Isusovog proslavljenja, kada Isus primio tog duha u punini, sa taj duh, jedan duh Oca i Sina, koji oni dijele, zajednički duh, spaja nas sa Otcem i sa Sinom.
To je ono o čemu je Isus govorio dok je bio na zemlji. Znate šta je on govorio? Nećemo sad sve čitati, ali recimo on je rekao u Jovan 10. glava, 37-38, možda čitate, kad je govorio o tim dijelima koja je činio. On kaže na kraju da znate da je otac u meni i ja u njemu. Znači vjerujte, ako ne vjerujete meni, vjerujte dijelima. I da znate da je otac u meni i ja u njemu. Također, šta je još govorio? U Jovan 14. glava 10-11. Zar ne vjeruješ da sam ja u ocu i da je otac u meni? Ono što sam ja govorio, ne govorim sam od sebe, nego otac koji stoji u meni čini svoja djela. Vjerujte mi da sam ja u ocu i da je otac u meni. Ako ne inače, vjerujte zbog samih djela. Znači Isus dok je bio na zemlji govorio o ovom jedinstvu između sebe i oca. On je govorio otac je u meni, ja u ocu. Ali kako je braćo sestre bio otac u Isusu? Kako je sin bio u ocu? Kako su oni to bili povezani? Kroz svetog duha očevog. Isus je rekao, gospodni duh je na meni. Možete čitati u Luka 4. glava 18-19. To je Isus rekao kad je započinjao službu. Također i u dijelima je pisano u 10. glava 37-38 da ga je Bog pomazao svetim duhom i silom, a on je prolazio zemljom čineći dobro i liječići sve. Ovdje se govori o Isusu. Znači, otac je bio u sinu i sin u ocu ili drugim rečima to jedinstvo, braći i sestre, dok Isus bio na zemlji. Je bilo kroz očevog svetog duha. Međutim, tada nije bilo ovo jedinstva nakon proslavljenja, a to je otac, sin i mi. Tada je bilo samo otac i sin. I zato je sin govorio, bolje da ja ide. Duh još nije da, taj duh utješitelj dok Isus nije proslavljen. Znači, šta je Isus u stvari htio nama da kaže? On je drugim rečima htio da kaže, to jedinstvo koje ja imam sa otcem, otac u meni, ja u ocu, ja to želim da i vi imate, da biste vi to imali, ja moram da idem i budem proslavljen. U Jovan 14. glava 20. stih on je rekao, u taj dan ćete spoznati da sam ja u ocu svom i vi u meni i ja u vama. Znači sad Isus, braći i sestre, na ovo jedinstvo koje je on imao sa ocem, otac u meni i ja u ocu, on sad dodaje ovo da on u ocu, otac u njemu i mi u njima, on u nama. Sad on donosi, braći i sestre, ideju da se mi priključimo tom jedinstvu. U Jovan 17. glava, od 20 do 23 je isto govorio, da svi jedno budu kao ti oče što si u meni i ja u tebi, da i oni u nama jedno budu. Zatim da budu jedno kao što smo mi jedno, ja u njima i ti u meni, da budu savršeni ujedno. Znači onu ideju, braći i sestre, veličanstvenu koju nisu mogli da razumiju slušalci onog vremena, da je otac u sinu i sinu u ocu, neko veličanstvo i jedinstvo. Sad Isus kaže da to mi treba da imamo sa ocem i sa sinom. Kako je otac imao tu vezu sa sinom i sin sa ocem? Kroz svetog duha. Braći i sestre, ali to tada nije moglo da i mi imamo takvu vezu sa njima. Morao Isus biti proslavljen. Da bi i otac i sin bili u nama. Sin je morao postati kao otac u sili. Morao je biti proslavljen. Da ima svetog duha bez ograničenja kao otac. Zašto? Da i on kao i otac može da dođe da živi u nas da bi se ispunilo ovo, braći i sestre. Da. Otac u sinu, sinu nama i da mi budemo povezani i sa ocem i sa sinom. Kako je Isus rekao kad je tražio proslavljenje? Proslavi svog sina da tvoj sin proslavi tebe i da vlašću koju si mu dao nad svim ljudima da vječni život. Jel tako ovo smo čitali? A šta je vječni život? On je dodao. Da poznaju tebe jedinog istinitog Boga Isusa Hrista koga si poslao. Znači ovo proslavljenje, kad Isus dobio silu da bude kao otac, da dođe da živi u nas, mu je bilo potrebno da nam da vječni život. A on onda kaže šta je vječni život, da poznamo i Boga i Hrista. Ovo poznanje, braći i sestre, nije informativno i deklarativno, nego radi se o bliskom, intimnom poznanju. Drugim riječima, Bog, Otac i Isus, Sin Isus Hrist mogu dođe da žive u nas. I vidite kako se to lijepo uklapa. Sin traži proslavljenje, traži silu od Oca, koju mu Otac obećao, braći i sestre, kad završi uspješno zemaljsku misiju, da može da nam daje vječni život. A kako nam daje vječni život? Tako što on i otac dolaze da žive u nas. I to je ovo što smo sad pričali. Znači, kroz jednog duha, očevog svetog duha, sestre, koji je dat sinu u punini na 50-ici, to je to proslavljenje, sin može da dođe da živi u nas, da nam daje vječni život na način što nas povezuje sa sobom i sa Bogom i onda se ove riječi ispunjavaju. E to je to Isusovo proslavljenje i jedan duh. Grafički bi to bilo ovako, braći i sestre. Znači, oni koji prate slajd, znači Bog svetim duhom se povezuje ili dolazi u Hrista i onda tim istim svetim duhom Bog i Hrist dolaze u vjernika.
E ovo je Isusovo proslavljenje i jedan duh. Ta jedan duh je Očev sveti duh koji je dat Hristu u punini, sad je to zajednički duh Oca i Sina. I ta jedan zajednički duh Oca i Sina povezuje nas sa Ocem i sa Sinom. To je to proslavljenje koje Isus traži i to je to, braći i sestre, davanje vječnog života. I time se ispunjava onaj princip iz 1. Korinćanima 8.6. Za nas postoji jedan Bog Otac od koga je sve i mi u njemu i jedan Gospod Isus Hrist kroz koga je sve i mi kroz njega. Evo, braći i sestre, kako je ovaj veličanstveni plan spasenja Bog osmislio. Znači, prvo je Sin uspješno obavio zemaljsku misiju, kreirao vječni život, spasonosni i pobjednički život koji treba nama da da. A da bi nam dao jedin način da dođe do živi u nas, kako da mi drugačije dobijemo duh od drugog Adama? Od prvoga smo dobili reprodukciju, a od drugog Adama kako? Jedin način da nam on da svoj život, svoj duh, da dođe u nas, u naš duh, da to postane jedan duh. Ali kako? Može samo ako ima silu koju Bog ima, a to je svemoguća sila. I zato on mora odovde, zato je morao biti proslavljen, zato, braći i sestre, taj duh, taj utješitelj, taj vječni život nije postojao ranije. Meni je žao što to tako neko misli i vjeruje. Ali na proslavljenju Otac proslavlja Sina, kao Mojsije Arona pomazuje ga uljem, daje mu Svetog Duha u punini i sad Sin dolazi da živi u nas. I tako nam daje vječni život i sve druge blagoslove, povezujući nas sa sobom i sa Ocem. I tu se ispunjava ono što je Isus rekao. Ja u tebi, Oče, ti u meni, ja u njima, oni u nama. Kako god to opisali, sve to kroz jednog duha. Amin.